Poštovani gosti i uzvanici, dragi domaćini, drage Mikanovke i Mikanovčani, sve vas srdačno i toplo pozdravljam u ovoj prelijepoj kasno ljetnoj i rano jesenskoj večeri. Zrije sve pa su i ove šunke naše dozrele i evo, baš su onako prave za izložbu i za cijeniti. Dobro vam večer i dobrodošli na 9. nacionalnu šunkijadu u Mikanovce i dajte veliki pljesak za naše domaćine. Za članove stočarske udruge Utvaj iz Starih Mikanovaca koji su nas evo i ove godine ovako lijepo okupili, a posebice što su pokazali i dokazali da doista ima kvalitetnih proizvođača šunke i da je šunka naš nacionalni proizvod s kojima se trebamo ponositi, ne samo Slavonija nego cijela Hrvatska, a onda i šire moraju znati točno što je šunka i kakva je šunka i kad je šunka najbolja. Poštovane dame i gospodo, ova manifestacija 9. je po redu, održava se, kao što sam već rekla, u organizaciji stočarske udruge Utvaj iz Starih Mikanovaca, a pod pokroviteljstvom Vukovarsko-srijemske županije i općine Stari Mikanovci. Ovom jedinstvenom manifestacijom želi se postići određeni standard i kvaliteta u proizvodnji šunke, povećati proizvodnja te pomoći u afirmaciji šunke na tržištu kao izvornog slavonskog suhomesnatog proizvoda. Šunkijada je izrasla iz tradicionalnog običaja svinjokolje i vještine proizvodnje vrhunskih slavonskih suhomesnatih proizvoda. I ove godine ocijenjene šunke su u 2 kategorije, slavonska šunka od plemenitih pasmina svinja i njihovih križanaca i druga kategorija, slavonska šunka od crnih slavonskih svinja. Sve vas ovdje srdačno pozdravljamo i drago nam je da ste nam prepoznali ovu manifestaciju i da svake godine netko od vas naravno sudjeluje kao natjecatelj, ali puno je onih koji i svojim poslom podupiru ovakvu vrstu promocije naših proizvoda. Pozdravljajući sve vas, dopustite mi ipak prigodno pozdraviti ovdje nazočne i goste. S nama je u ime Ministarstva poljoprivrede, a ravnatelj Uprave za stočarstvo i kvalitetu hrane, gospodin Zdravko Barać, kojega pozdravljamo. S nama je i saborska zastupnica i načelnica općine Omišalj, gospođa Mirela Ahmetović, pozdravljamo. U ime Vukovarsko-srijemske županije s nama je direktor agroklastera, gospodin Zdenko Podolar, i pročelnik upravnog odjela za poljoprivredu, gospodin Andrija Matić. S nama je i glavni tajnik SDP-a Hrvatske, gospodin Vedran Babić, kojega također pozdravljamo. Pozdravljamo ovdje nazočne načelnike općina Babina Greda, Vođinci, Ivankovo, možda nam se potkrao još netko ovdje, ali nismo primijetili. Svi ste nam dobro došli sa svojim suradnicima, pročelnicima, pozdravljamo sve ostale predstavnike gradova, a posebice pozdravljamo drage nam goste, poljoprivredne proizvođače iz Tuzlanskog kantona. Gdje ste nam došli? Dobro nam došli, dobro se i osjećajte. Poštovane dame i gospodo, znamo svi, trajalo je ovo par dana i komisija je puno radila, zato smo večeras pripremili jedan program kojeg ćemo malo ubrzati, zato što ipak druženje je ono što je uvijek nekako u središtu i to je ono što ostaje u dobrom sjećanju, naravno uz medalje i ocjene. Pa će tako, vjerujem, ostati u sjećanju ova prelijepa scena i sve ono što je na ovoj našoj pozornici ovdje u Starim Mikanovcima. Treba mi uopće reći, ali možda evo gostima koji su prvi puta ovdje, zaslužan za ovakvu scenografiju je naš domaćin, ovdje gospodin Josip Knežević Rica, pa ga pozdravljamo ovom prigodom. I sada prve domaćinske riječi uputit će nam zapravo predsjednik stočarske udruge Utvaj Starih Mikanovci, gospodin Zvonimir Jelić, kojega pozivam na pozornicu. Gospodine Jeliću, izvolite, sigurno ima još... Možda nešto i zaboravila, izvolite. Dobro večer, dragi prijatelji. Drago mi je da smo se po 9. puta okupili u Starim Mikanovcima na nacionalnoj šunkijadi koju stočarska udruga Utvaj održava
i svoje samo Stutak je zasnovala na, evo, gotovo 300 godina življenja i doseljavanja prvih šokačkih obitelji u Stare Mikanovce i od tada praktično počinje nekakva stočarska proizvodnja na ovim prostorima. Tradiciju uzgoja stoke i proizvodnje domaćih suhomesnatih proizvoda prenosimo s koljena na koljeno već godinama i uvijek se ponosimo kulenom, a uz njega uvijek i šunkom. Ove godine na nacionalnoj šunkijadi sudjelovalo je na ocjenjivanju 19 pristiglih uzoraka iz 3 slavonske županije, Osječko-baranjske, Vukovarsko-srijemske i Brodsko-posavske, i mogu reći da sam izuzetno zadovoljan što su ovaj puta ljudi pripremili zrele šunke koje su stare 2 godine i kojima je povjerenstvo zaista imalo lijep, ugodan posao, cijeli jedan dan odrediti i otkriti koje je najbolje. Stočarska udruga Utvaj, evo, u svom daljem radu imamo prije svega želju specificirati, odrediti što je to slavonska šunka prema tradiciji proizvodnje i u dogovoru sa svim akterima ovih događanja i proizvodnje slavonske šunke odrediti što je slavonska šunka i ići prema tome da određene proizvođače i način proizvodnje zaštitimo prema važećim regulama. Drago mi je da su nam došli gosti iz drugih i udaljenih županija i pogotovo iz županije sa otoka Krka gdje je prvi proizvod sličan slavonskoj šunki zaštićen, prvi takav kao krčki pršut, i nadam se da ćemo mi uspjeti tim putem doći iako smo po proizvodnji svinja, po proizvodnji šunki uvijek bili daleko ispred naših južnih županija i svima je uglavnom bila želja doći u Slavoniju po šunku, a nama je, evo, želja prikazati ono što Slavonci znaju proizvesti i što ima svoju kvalitetu i da to Hrvatska i Europa prepozna. Nadam se da ćete uživati kad budete imali priliku probati šunku i želim vam svima ugodnu večer. Hvala lijepo gospodinu Jeliću. Pozvat ćemo sada i načelnika općine, rekli smo već, pokroviteljstvo ove manifestacije potpisuje i općina i to tako uvijek ide i teško bi bilo nešto jednoj udruzi samoj organizirati. S nama je dakle načelnik općine, gospodin Mario Milinković, koji će vas također prigodno pozdraviti. Mikanovčanke i Mikanovče, dragi gosti, ja sve skupa lijepo pozdravljam ispred općine Stari Mikanovci u svoje osobne ime. Također izrazito mi je drago da se šunkijada ponovo događa u Mikanovcima. Znamo da smo 2019. to vratili, da smo napravili jednu kvalitetnu manifestaciju. Prošle godine nas je spriječila, jer je opće poznata stanje sa koronavirusom. Ove godine se opet vratili u nekim ograničenim kapacitetima, u nekim ograničenim planovima koji smo planirali, a vjerujem da će ih doći ova pandemija i da ćemo nagodinu tu šunkijadu doći na jednu razinu koju želimo. Na razinu tiče se Mikanovci, šunkijada, šunka, naši proizvođači još više promovirati i sve ostalo što je vezano uz tu šunkijadu. Meni je izrazito drago da za svaku šunkijadu, što se medijski poprati, da imamo upita iz cijele Hrvatske ljudi koji žele kupiti šunku. Imamo taj problem sa proizvodnjom, zato nam je cilj potaknuti proizvođače, podići proizvodnju i mi ćemo slagati svoju priču Mikanovaca, priču slavonske šunke, kulena i ostalih suhomesnatih proizvoda, priču koja je vezana u crnu slavonsku svinju, naš pašnjak, ekološku proizvodnju koja se u Mikanovcima događa i vjerujem da je u nekoj budućnosti ekološki proizvodi će se sve više cijeniti bez obzira što su skuplji od nekih hibridnih trenutačno, ali kažem, ekološka proizvodnja će sljedećih godina sve više i više cijeniti. Stočarskoj udruzi Utvaj želim čestitati i u ovima teškim vremenima i vremenskim ograničenjima što je i dalje očuva tu našu tradiciju, što sudjeluje i što je pokrenula i današnji sastanak koji je slijedio prije ove manifestacije sa ciljem zaštite šunke, razgovora po tom pitanju sa predstavnicima administracija, sa predstavnicima upravnog odjela županije, upravnog odjela poljoprivrede u županiji, u nas iz općine.
vjerujem da ćemo, kažem, kroz godine koje slijede složiti jednu kvalitetnu priču koja će pobijedati Mikanovce, proizvođače, koja će potaknuti dodatne proizvođače da se bave suhomesnatim proizvodima uvenom i šunkom, sad govorim isključivo u šunki, i da će to biti jedna pozitivna priča koja će biti iz općine Mikanovci. Ja svima vama želim da se ugodno osjećate u Đelsu Mikanovcima, da se zabavite nakon večere i kažem, nadam se da se vidimo nagodinu bez ograničenja u nekoj šunkijadi koju planiramo ići na još jednu veću razinu. Hvala. Hvala lijepa gospodinu načelniku. Uz općinu pokrovitelj ove manifestacije tradicionalno i Vukovarsko-srijemska županija, pa ćemo pozvati direktora agroklasera, gospodina Zdenka Podolara, da nas također pozdravi u ime Vukovarsko-srijemske županije i evo da kaže nekoliko riječi o ovoj, kako bi rekao i načelnik, priči koju smo dobro započeli i evo uvod je već prošao, čini mi se sad je baš onako sadržaj, čekamo samo zaključke da i službeno šunka bude naš zaštićeni autohtoni proizvod. Gospodin Podor, izvolite. Poštovani domaćini, organizatori, poštovani gospodine načelniče, gospođo saborske zastupnice, poštovani gospodine ravnatelju, ja vas sve lijepo pozdravljam u ime Vukovarsko-srijemske županije, u ime župana gospodina Damira Dekanića i naravno u svoje osobno ime. I čast mi je ovdje da mogu biti zajedno s vama, da možemo uživati u ovoj manifestaciji koja je, eto, stjecajem okolnosti prošle godine prekinuta i da nije bilo tog nesretnog covida, ovo je bila i jubilarna 10. manifestacija, ali evo, proće i to i siguran sam, kao što je načelnik rekao, da ćemo tu 10. obljetnicu proslaviti u još većem broju, da će biti i pored ovih 19 uzoraka, da će biti još sigurno i više takvih i da će biti sve više i više malih proizvođača koji će proizvoditi ove naše autohtone, domaće, izvorne proizvode, jer mi ćemo kao država uvijek biti u okviru Europske zajednice, Europske unije, možda jedna mala država, ne možemo se nositi sa Španjolcima, Talijanima, ali kao mala Hrvatska imamo svoje prepoznatljive proizvode, imamo svoje brendove i ukoliko budemo inzistirali da ih očuvamo, da podignemo proizvodnju, sigurno da ćemo biti rame uz rame, možda ne po količinama, ali po toj vidljivosti, prepoznatljivosti, znači sa tim velikim proizvođačima koje sada gledamo ovako iz jedne druge perspektive, ali siguran sam da po kvaliteti, po onome što mi znamo o proizvodnji i po našoj tradiciji koja će se sigurno kroz ovakve manifestacije nastaviti, nemamo se čega sramiti. Čestitam svima onima koji su utkali svoj trud u ovu manifestaciju, koji je podržavaju i siguran sam da ta jedna sinergija, ja bih rekao, proizvođača, lokalne zajednice, dakle naših općina, gradova, županije, sredstava koja svi zajedno ulažemo i koja ćemo ulagati u takve proizvodnje, sigurno garantira da će ta proizvodnja imati i svoj kontinuitet, svoju dugovječnost i da će očuvati ne samo našu tradiciju, već da će očuvati opstojnost naših ljudi na ovim prostorima. Jedino takva proizvodnja, ulaganja u male proizvođače garantira upravo u ovim našim pograničnim i ruralnim područjima da će ljudi ostati, da će imati što raditi i da će imati od čega živjeti. Zato još jednom, evo, hvala svima koji su si dali truda, koji u ovome sudjeluju, koji daju potporu ovoj manifestaciji, a siguran sam da će i županija i siguran sam da će i sve ostale općine i gradovi i dalje i još intenzivnije podupirati ovakve manifestacije, ovakva događanja. Hvala vam lijepo. Hvala lijepo gospodinu Podolaru i poštovane dame i gospodo, pozvat ćemo sada i ravnatelja Uprave za stočarstvo i kvalitetu hrane, gospodina Zdravka Barača. Također, evo, želimo čuti i one riječi sa vrha. Hvala lijepo. Dobro večer svima, poštovane uzvanice, uzvanici, prije svega naši domaćini iz općine, županije, a dakako posebno pozdravljam naše izlagače, proizvođače ovih vrijednih proizvoda. Sve skupa vas pozdravljam ispred Ministarstva poljoprivrede
u ime naše ministrice, gospođe Marije Vučković i dakako u svoje osobno ime. Ministarstvo poljoprivrede godinama podupire i nacionalnu šunkijadu i sve druge manifestacije na kojima se predstavljaju naši tradicionalni proizvodi, dakle ne samo iz razloga što se radi o vrijednim poljoprivredno-prehrambenim proizvodima, već što i ta proizvodnja i tehnologija pa i ovakva okupljanja predstavljaju dio bogate nacionalne kulturne baštine. I zbog toga evo odmah na početku čestitke predsjedniku udruge, rukovodstvu udruge, kako je rečeno i ranije, što su u ovim odista teškim vremenima kad govorimo o organizaciji ovakvih manifestacija ustrajali i što su evo 9. put po redu okupili najbolje proizvođače šunke. Ministarstvo poljoprivrede naročitu pozornost poklanja upravo ovom segmentu zaštite očuvanja tradicionalnih proizvoda. Ja ću samo istaknuti da mi sad u ovom trenutku imamo 31 proizvod zaštićen na europskoj razini, negdje 15 proizvoda u različitim fazama zaštite, dakle što na nacionalnoj razini, što u onoj fazi pregovora i konzultacija s Europskom komisijom, dakle mogućnosti ulaganja prigovora, tako da za očekivati je da recimo do kraja ove godine i negdje do sredine godine imamo još 10-ak proizvoda zaštićenih na europskoj razini. Danas je ovdje istaknuto i evo želim to podvući, imali smo jedan jako dobar sastanak sa udrugom, stočarskom udrugom Utvaj, upravo na ovu temu kako i na koji način omogućiti sutra da i slavonska šunka pridruži se dakle i skupini zaštićenih proizvoda iz Hrvatske, ali ja bih rekao da se i pridruži jednoj odista ekskluzivnoj gastro listi europskih proizvoda, jer je svega među svim članicama 1560 proizvoda poljoprivredno-prehrambenih zaštićeno na razini Europske unije, što oznakom izvornosti, što oznakom zemljopisnog podrijetla ili garantiranog tradicijskog specijaliteta. Ministarstvo je tu naravno za pomoć i već održavanjem ovakvih sastanaka, upućivanjem u pravnu proceduru ostvarivanja prava na zaštitu, odnosno na registraciju naziva, ali isto tako mi smo ono tijelo koje dakle vodi onaj upravni postupak na nacionalnoj razini i preko ministarstva se odvija sva komunikacija u kasnijoj fazi do konačnog ostvarivanja zaštite na EU razini. Evo da ne dužim, uz čestitke organizatorima, svakako čestitke svim sudionicima i naravno čestitke onima koji su ove godine dobili vrijedna priznanja za svoje proizvode. Hvala lijepo. Hvala lijepo gospodinu Baraču na ovako korisnim informacijama, a cijenjene dame i gospodo, ipak je ovo svečana večera i red je malo napraviti i glazbeni predah prije nego što doista i vidimo koji su to proizvođači najbolje ocijenjeni. Na ovu pozornicu izlaze 3 djevojke, to su 3 sestre Molnar. One su naslijedile puno toga, ljubav prema tradiciji, običajima, čini mi se da su naslijedile šlinku koja je jako lijepa, ali su naslijedile i glas od poznatijeg djeda našeg dragog Stipe Gašparovića koji evo i sa muškom pjevačkom skupinom Šokadija počimao i zapjevao, pa evo vjerujem da će mu sada i srce malo jače zakucati. One nam pjevaju pod nazivom Art Horse. Evo, dakle malo spoj i ovog suvremenog i onog tradicionalnog. Djevojke, izvolite, uživajmo zajedno.
teškoga znanja i najbolje čuvarice stečenog imanja. Oduvijek su radile, u kućane ranile, preletkale, necale, za unuča stjecale, a od kada šepaju ponajviše smetaju, a od kada šepaju ponajviše smetaju. Niko ne zna zamisliti ko što znaju bake, ni ispeći libe krofne, šape paprenjake, ni ispeći libe krofne, šape paprenjake. Da u njih se uvijek diže prikovan gledisto, sve što prave je iz glave i sve bude isto. Puno su se mučile dok sve nis naučile, što se više gegaju sve nam manje trebaju, a od kada šepaju ponajviše smetaju. Sam nemojte zaboravit da ćete i vi ostari. Hvala lijepo. Veseljak sam, svi to znaju, gdje poljubi svoga vaju. Igra srce osreće, veselom dio kreće, ismejeće, čaše zreće, ovaj pajak kući neće. Igra srce osreće, veselom dio kreće, ismejeće, čaše zreće, ovaj pajak kući neće. A ja gledam sitno, sitno, i ništa mi nije bitno. 3 sam dana samo odo, debele sam svinje grodo. 3 sam dana samo odo, debele sam svinje grodo. Igra srce osreće, veselom dio kreće, ismejeće, čaše sreće, ovaj pajak kući neće. Igra srce osreće, veselom dio kreće, ismejeće, čaše sreće, ovaj pajak kući neće. Ismejeće, čaše sreće, ovaj pajak kući neće.
Evo mi ćemo iskoristiti sad priliku ovako da ih malo zadržimo stoječki, pa nek oni da vidimo šta znaju ili što ne znaju. Ajmo! Sinoć su leli, al me nisu ujeli. Ej, kuli šunka i rakija stara,